ostalih tema, govorili smo o Europskom danu sjećanja za žrtve svih totalitarnih i autoritarnih režima i o aktivnostima u vezi krimske platforme, usklađivanja mirovina, najveće usklađivanje mirovina, koje će u ovoj godini prosječnu mirovinu dići iznad 500 eura, dakle na 508 eura, što je jako dobro. Mi smo u našem zadnjem programu rekli da ćemo težiti k tome da prosječna mirovina bude 50% prosječne plaće. Mi idemo prema tome, sad smo negdje, ja mislim, oko 41-2% prema podacima ministra Pletića. I na ovo što smo učinili ovim povećanjima, koje su znatno veće od onoga što smo bili obećali ranije, su bila i dva i pet velikih paketa koji su uhvatili skoro 700.000 ljudi, svaki put oko 60 do 65 milijuna eura iz državnog proračuna, od COVID-a pa do ovog zadnjeg paketa koji je bio na proljeće. To ćemo činiti i dalje, smatramo da našim sugrađanima treće dobi moramo pomoći u ovim zahtjevnim okolnostima gdje su suočeni i oni naravno sa inflatornim pritiscima. Ministrice,